Pa sigurno smo jači nego jesenas u odnosu na jesen. Dobili smo Darija Rogaševića, Tonesa Knola. Isto tako moram reći da, iako su s nama bili jedan dio jeseni Sakone, kapitani, ali su se priključili u 10. mjesecu, tako da smo ih koristili u drugom dijelu jesenskog dijela prvenstva, ali nedovoljno spremne. Svi koji prate klub vide koliko je Zinedin Mustanagić u ovom trenutku na višem nivou nego kad je došao kod nas. Došao je u nekim problemima koje smo rješavali, na kraju smo uspjeli riješiti, tako da smo sigurno u ovom trenutku dosta jači igrački nego u startu prvenstva. Gledajte, njihov igrački opus do sada pokazuje da bi trebali biti pojačanja i upravo to očekujemo od njih. Vratio nam se Valentin Jara koji se liječio cijelu jesen u Argentini, vratio nam se Klement koji je proveo jesen u Gani, tako da smo sigurno jači. Ja s obzirom da smo završili na diobi 4. mjesta, jesenski dio, svako mjesto iznad toga bi bio napredak. Osim kratkoročnih ciljeva, to je svaka sljedeća utakmica probati je dobiti. U ovo proljeće mislim da je najbitnije da isprofiliramo ovu ekipu, da damo prostora većini igrača na koje računamo, da vidimo šta je to za nešto više i da znamo za sljedeću sezonu. Pa gledajte, što se tiče kvalitete ekipe, rezultata i ovo naše sadašnje mjesto i rezultati pokazuju da smo možda već sada u smislu na terenu legitimni kandidat, ali to ovisi o infrastrukturi, ovisi o puno toga što nema veze sa terenom i sa igračima i stvari koje se ne mogu riješiti kratkoročno.